Helidrom i danas je u centru pozornosti. Nešto više od 130 muslimana danas će biti pušteni svojim kućama. Često puta spominjem u stranim medijima, helidrom na domak Mostara privremen je smještaj kako za prognane muslimane koji nemaju kuda, tako i za one zarobljene u uniformi armije BiH. Danas pak odlukom organa HVO-a na slobodu je pušten velik broj ljudi. Neki od njih nisu htjeli napustiti privremeni, ako ne udoban, onda barem siguran smještaj.